Lijep pozdrav, dragi moji, dobrodošli u još jednu lekciju na ovom kanalu. Na samom početku ove lekcije najprije ćemo uraditi dvije ispravke. Dakle, dvije greške su se omakle u prethodne dvije lekcije i to je riječ bilo o rečenicama 130 i 131. Nije to ništa strašno, ali idemo sada mi to na vrijeme da ispravimo, da vidimo kako se na greškama najbolje uči. Ok? Stodno 30. riječ koju smo imali bila je riječ bez svijesti, unconscious. Imali smo rečenicu povrijeđen je ležao na podu bez svijesti, koju smo preveli sa the injured man lay unconscious on the ground. I sa ovom rečenicom je potpuno sve u redu. A onda je neko postavio pitanje u komentarima i rekao, pa zar nije prošlo vrijeme od glagola lay, laid? Da, jeste. Ali što se desilo? Desilo se to da sam ja pogrešno prevela ovu riječ. Dakle, ležati sam u infinitivu pogrešno prevela sa lay, koje inače znači staviti u ležeći položaj, odnosno položiti. I u tom slučaju, kada to lay je infinitiv, onda je njegov oblik za prošlo vrijeme glasi laid. I pošto u našem primjeru mi nismo rekli povrijeđeni je bio položen na pod ili nekoga je stavio na pod, dakle nismo upotrijebili glagolu sa tim značenjem, zbog toga je naša rečenica bila ok. Recimo, she laid the baby on the bed. Položila je bebu na krevet. Dakle, to je to prošlo vrijeme glagola lay. Dok infinitiv naše glagola, dakle ležati, glasi lie. Da, isto kao i lagati. Lie. I njegov oblik za prošlo vrijeme je upravo onaj koji smo mi upotrijebili, a to je lay. Dakle, kada govorimo da nekoga stavljamo u ležeći položaj, onda riječ je o glagolu lay, koji u prošlom vremenu ima oblik laid. Dok kada govorimo da neko negdje leži, onda upotrebno glagol lie, da isti glagol kao i zalagati, i njegov oblik za prošlo vrijeme je lay. Ok, nije sad toliko bitno da vi to znate, nećete da vi toliko često upotrebljavate taj glagol, čisto da na vrijeme ispravimo grešku. Potom druga greška desila se kod primjera 135. Muka mi je jer sam previše jela. Ja sam tu rečenicu prevela sa bilo mi je muka, dakle sa prošlim vremenom I felt nauseous, a trebali smo zapravo prevesti I feel nauseous because I ate too much. Nije bitno kako se ta greška desila se jer sam malo žurila sa lekcijom, ali eto, nadam se da smo uspjeli ispraviti ono što smo pogriješili, ono što sam ja pogriješila. Ok. Prva riječ koju danas učimo jest riječ za smrt. Smrt se kaže death. Death. Njena iznenadna smrt je iznenadila svakoga. Iznenadan prevodimo sa sudden. Sudden. A iznenaditi surprise. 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 Svako ćemo prevesti sa riječju everyone. Everyone. E kako ćemo sada prevesti ovu rečenicu ukoliko je glagol surprise pravilan glagol? Dakle, njena iznenadna smrt. Her sudden death. Her sudden death surprised everyone. Her sudden death surprised everyone. Odlično. 142. riječ, mrtav. Dead. Dead. Mrtva ptica je ispred naših vrata. Ptica se kaže bird. Bird. A vrata? Door. Door. Ispred naših vrata ćemo prevesti sa izrazom outside
our door. Outside, inače kao samostalna riječ, znači vani. Dakle, outside our door. Kako ćemo prevesti ovu rečenicu? Što ono koristimo kad želimo reći nešto negdje ima, nalazi se? There is, tako je. There is a dead bird outside our door. There is a dead bird outside our door. Bravo, idemo dalje. 143. riječ. Odrasti. Frazni glagol. Grow up. Dakle, rasti gore. Grow up. Odrastao sam u ovome selu. Selo ćemo prevesti sa village. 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 Glagol grow je nepravilan glagol. Kako će onda glasiti ova rečenica, ako to već znamo? I grew up in this village. I grew up in this village. Bravo. 144. riječ. Sahraniti. Bury. Bury. Naš djed će biti sahranjen sutra u 10. Djed se kaže, najskraćeni oblik. Grandpa. Grandpa. Pa kako ćemo prevesti ovu rečenicu? Će biti sahranjen pasiv, ali ne treba da predstavlja problem. Our grandpa će biti, will be, sahranjen, buried, dakle prošlo vrijeme buried, tomorrow at 10. Da, jeste prošlo vrijeme, oblik za prošlo vrijeme, ali evo vidimo da se koristi i za pasiv, dakle može značiti sahranjen, će biti sahranjen, ok? Ne morate sada to da znate, pasiv je konstrukcija za neke naprednije nivoje, bitno je da naučite riječ bury, ok? Our grandpa will be buried tomorrow at 10. Vidimo kada dodajemo nastavak ed na bury, da ovo y prelazi u i. I to je bitno da zapamtite. Ok, ali zašto prelazi u i? Pa zato što se ispred nalazi suglasnik ili konsonant. Tako je. Ok. 145. riječ. Sahrana. Znam da nisu nešto pozitivne riječi danas, ali moramo i njih naučiti. Život je takav. Sahrana se kaže funeral. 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 Puno ljudi je došlo na sahranu. Puno ljudi smo učili. Noćas smo, kako se kaže, doći. Mi smo naravno na određenu sahranu. A lot of people came to the funeral. A lot of people came to the funeral. The funeral, jer je određeni, misli se na određeni, na određenu sahranu. 146. riječ, nasljeđe. Inheritance. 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 Odmah nakon njegove smrti počela je svađa oko nasljeđa. Odmah nakon ćemo prevesti sa right after. Right after. A svađa možemo prevesti na dva načina, a u ovom kontekstu treba nam oblik sa ing. Arguing. Arguing. Početi prevest ćemo sa begin. Begin. I to je nepravilan glagol. Dakle, svađa oko nasljedstva počela je odmah nakon njegove smrti. To je doslovno prevedeno sa engleskog na naš. Arguing about the inheritance began right after his death. Dakle, the inheritance je riječ počinje sa samoglasnikom i began je prošli oblik, je oblik prošlog vremena glagola begin. Naravno, ostatak rečenice right after his death.
arguing about the inheritance began right after his death. 147. riječ, glagol dirati. Touch. Touch. Ne diraj psa, ujeda. Ujesti ćemo prevesti sa glagolom. Bite. Bite. Dakle, ne diraj psa. Don't touch the dog. Don't touch the dog. Ujeda. It bites. Dakle, ono ujeda. It bites. Bravo. 148. riječ. Gledati. Watch. Tako je. Watch. Jučer sam gledao jedan detektivski film. Jučer ćemo prevesti sa yesterday. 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 A detektivski film? Detective movie. Detective movie. Pa kako ćemo prevesti ovu rečenicu? Glagol watch je pravilan glagol. Yesterday I watched a detective movie. Yesterday I watched a detective movie. Bravo. 149. riječ. Primijetiti. Notice. Notice. Kada si primijetila da si izgubila svoju tašnu? Tašna se prevodi sa, misli se na što nosim u ruci. Handbag. Handbag. Dakle, kada si primijetila, obično prošlo vrijeme, da si izgubila svoju tašnu. Dakle, da si izgubila prije tog sad vremena. Sad je ovdje riječ o tipičnom slaganju vremena koje napominjem. Ovo je samo informacija koju trebate onako primiti k znanju usput. Ne se fokusirati na to. Fokus je, ne zaboravite, 10 riječi dnevno. Imat ćemo mi kad vremena da se bavimo gramatikom. Ali evo, pošto je rečenica tu, da je pojasnimo. When did you notice? Dakle, kada? U kojoj tačno tačci u prošlosti si primijetila that, da, you had lost, had lost. Slično nam je have lost, zar ne? Da, ono je bio present perfect, ovo je past perfect. Dakle, prošla radnja koja se desila prije neke prošle radnje. Dakle, riječ je samo o tom slaganju vremena, ništa posebno. Ok, dakle, samo da znate da i taj past perfect postoji, koliko se još uvijek niste sreli sa njim. Dakle, da ponovimo još jednom našu rečenicu. When did you notice that you had lost your handbag? Odlično. I posljedna riječ za danas, riječ miris. Smell. Smell. Mnogi ljudi ne vole miris bijelog luka. Naravno, sad ne mislimo na miris kao parfum, već miris nečega. Voljeti ćemo prevesti sa like. Like, kao sviđat se. Bijeli luk. Garlic. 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 Pa kako ćemo prevesti posljednju rečenicu danas? Many people do not like the smell of garlic. Dakle, upotrijebili smo a simple present koji znamo da koristimo za izražavanje nekih činjenica, dakle nečega što je uvijek tačno. Many people do not or don't like the smell of garlic. Dakle, miris od bijelog luka. Ok? I još je ostalo da ponovimo ono što smo danas naučili. Prva riječ koju smo imali bila riječ za smrt. To se kaže death. Death. Iznenadan. Sudden. Sudden. Iznenaditi. Surprise. Surprise. Svako. Everyone. Everyone. Mrtav.
dead. Dead. Ptica. Bird. Bird. Vrata. Door. Door. Ispred naših vrata. Outside our door. Outside our door. Odrasti. Grow up. Grow up. Selo. Village. Village. Sahraniti. Bury. Bury. Djed. Grandpa. Grandpa. Sahrana se kaže. Funeral. Funeral. Nasljeđe. Inheritance. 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 Odmah nakon. Right after. Right after. Svađa se kaže. Prepirka možda je bolji prevod. Arguing. Arguing. Početi. Begin. Begin. Dirati. Touch. Touch. Ujesti. Bite. Bite. Gledati. Watch. Watch. Jučer. Yesterday. Da. Yesterday. Yesterday. Detektivski film. Detective movie. Detective movie. Primijetiti. Notice. Notice. Tašna. Handbag. Handbag. Miris. Smell. Smell. Voljeti, sviđati se. Like. Like. Bijeli luk. Garlic. Garlic. I time smo došli do kraja još jedne lekcije na ovom kanalu. Nadam se da ste danas naučili nešto novo i korisno. Do naredne lekcije imate samo jedan dan odmora, ali nakon toga napravit ćemo jednu malo dužu pauzu. Dakle, završit ćemo sa ovim dijelom serijala, novim dijelom serijala od 100 riječi, pa ćemo nakon toga napraviti jednu pauzu. Pozabavit ćemo se nekim drugim stvarima, ne samo riječima. Eto, toliko za sada. Ja vas sve lijepo pozdravljam i vidimo se uskoro.